Razdoblje od 2017. do 2021. godine u općini Klis bilo je iznimno uspješno. Proračun 2017. godine iznosio je 20,6 milijuna kuna, a do početka pandemije COVID-19 isti je gotovo udvostručen. Tvrđava Klis pravi je pokazatelj pozitivnih trendova općine Klis. 2018. godine tvrđava je odlukom vlade vraćena na upravljanje općini Klis, te je nastavljena njena revitalizacija izgradnjom rasvjete, te je upravo u tijeku izgradnja ljetne pozornice i obnova topničke vojarne i malog kvartira. 2019. tvrđavu je posjetilo 102 tisuće posjetitelja, te su na danima turizma u Hvaru općini pripale i dvije turističke nagrade. Iste godine otvoren je interpretacijski centar Klis. Izgrađene su i obilježene nove biciklističke staze, te izgrađeni šumski i poljski putevi, među kojima je od posebne važnosti onaj koji vodi do bunara Rajčica. Sredstvima iz EU fondova upravo se i ovaj lokalitet dodatno uređuje. Nastavljeno je ulaganje u infrastrukturu na području cijele općine, tako je u tijeku priprema za rekonstrukciju stare Kliške ceste i ceste kroz Prugovo. Uređene su mnoge nerazvrstane ceste, izgrađena mrtvačnica u Klisu, a u tijeku je izgradnja mrtvačnice u Dugobabama. Nakon što je uvršten u županijski prostorni plan, općina Klis naručila je idejno rješenje tunela Kočinje brdo. U tijeku je postupak javne nabave za izgradnju sekundarne kanalizacijske mreže u Klisu vrijedne 86 milijuna kuna. U tijeku su i završne procedure oko izgradnje vodovoda na području Vučevice. U spomenutom razdoblju sagrađeno je jako puno dječjih i sportskih igrališta, dok je nogometno igralište NK Uskoka dobilo reflektore, a u ovom trenutku u tijeku su radovi na rekonstrukciji stadiona u Prugovu. Obnovljena je škola u Prugovu, a u tijeku je priprema dokumentacije za energetsku obnovu škole u Brštanovu, dok se uz osnovnu školu u Klisu izrađuje projektna dokumentacija za dvoranu. Otvoreno su i prve jaslice na području općine Klis. Svi osnovnoškolci cijelo su ovo razdoblje od općine Klis dobivali i besplatne radne bilježnice. Općina Klis prva je u Splitsko-dalmatinskoj županiji uvela status majke odgajateljice, a osigurano su i zemljišta za mlade obitelji. 3 godine za redom općina Klis bilježi pozitivan prirodni prirast. Nastavljen je projekt Zaželi, u koji su uključena 43 korisnika, u kojima skrbi 7 žena, dok je općina u ovom razdoblju osigurala bonove za sve nezaposlene i umirovljenike. Obnavlja se i Dom kulture Jozo Buliga, a ulaganja nisu zaobišla ni domove u Kliskosi, Niskom i Konjskom. Na veliku radost stanovnika općine, zatvoren je Tupinolom u Majdanu, te slijedi zatvaranje kamenoloma u Kliskosi. Ove djelatnosti zamijenit će ulaganja u obnovljive izvore energije. Uređen je objekt DVD-a Klis, te dobivena građevinska dozvola za izgradnju vatrogasnog poligona u Vučevici. Cijelo područje Zagore vraćeno je u zonski sustav javnog prijevoza. Ono na što su čelni ljudi općine Klis posebno ponosni je najviša ocjena transparentnosti od strane Instituta za javne financije. Tijekom pandemije smanjeni su troškovi administracije u korist pogođenih skupina društva.